idemo u Banja Luku. Kad? Šta kad? Pa kad idemo? Ja nisam znao, nisam ništa spremio. Najavljujem prilog. Aha, znači idemo kad najaviš prilog, jel? A šta će onaj mutavac odlaći sad ostatak emisije? Kako to misliš, on će najavljivati ostatak emisije? Pa to ja tebe pitam, kako će on najavljivati kad stalno šuti? A zašto bi on uopšte najavljivao priloge? Ne razumiješ, ne zašto, nego kako. Sekularno društvo je narod, njegova vlast i sociokulturne institucije koje su zasnovane na znanju i vrijednostima koje nisu dio vjerskih tradicija ili doktrina. Bosna i Hercegovina, kao moderna liberalno-demokratska država, nominalno je sekularna država. Svašta se može reći za Bosnu i Hercegovinu, ali stvarno ne može se reći da je ovo sekularna država, mada tako na papiru stoji, ali mi možemo da vidimo na dnevnicima da svaki prilog, svaka neka manifestacija koja se dešava ne može se desiti bez predstavnika crkve, a također isto vidimo da je u Federaciji, Republici Srpskoj, ipak vjerske institucije igraju veliku ulogu u odnosu na kreiranje i politike, a i politika sama nam se ne mijenja, tako da miks crkve i države je stvarno uspješan za političare, ali ne i za stanovništvo. Naravno, religija ili teologija, u stvari, crkva, džamija imaju pravo na čak i ne mora se reći ni pravo kao sistem, apstraktni sistem normi, nego imaju pravo da poučavaju, podučavaju o svojim istinama, ali prosvjeta, recimo, i crkva ne mogu ići skupa. Dakle, naučni diskurs isto ne mora imati svoju apsolutnu važnost. Ja? Čak ga isto treba isključiti, ali naravno i diskurs, religijski zajednica, nemaju pravo na isključivu istinu koja se podmeće u društvu kao normativ. Ja? Da bi bili uspješni, dobro, ipak moramo biti članovi određenih religijskih zajednica. Bosna i Hercegovina jeste sekularna država, ali samo na papiru. Sa druge strane imamo upravo suprotnu situaciju gdje institucije same dokazuju suprotno. Gdje imate političke partije koje slave, onda imate institucije tipa bolnica, onda škole koje imaju vjeronauk koji se ocjenjuje znači u sklopu školskog programa, obrazovnog programa. Tako da čitava priča o sekularnoj državi pada upravo u praksi, što se može vidjeti ovdje kod nas. Svako dijete ima jednako pravo pristupa i jednake mogućnosti učešća u odgovarajućem obrazovanju, bez diskriminacije na bilo kojoj osnovi. Jednak pristup i jednake mogućnosti podrazumijevaju osiguranje jednakih uslova i prilika za sve, za početak i nastavak daljeg obrazovanja. Odgovarajuće obrazovanje podrazumijeva obrazovanje koje u skladu sa utvrđenim standardima osigurava djetetu da na najbolji način razvije svoje urođene i potencijalne umne, fizičke i moralne sposobnosti na svim nivoima obrazovanja. Vidi se da je u posljednjih 20 godina velik rast i vjernika i svega što možda jeste i posljedica bivšeg sistema u kojem je to bilo potiskivano, ali danas stvarno imamo velik uticaj crkvenih rodostojnika. Evo, na primjer, imamo i primjer Mustafe Cerića koji je, zabranio Deda Mraza, tako te neke stvari. Mislim, ovdje također u Republici Srpskoj sve se radi, isto tako mora biti pod palicom također sveštenika, tako da Bog je danas možda služi za ostvarivanje političkih ciljeva više nego za svrhu za koju to stvarno jeste, to je za buđenje nekih vrlina koje bi mi kao ljudi vjerovatno da njima se slijedimo
bili bi mnogo bolji, jer danas, ne znam, evo često gledam kroz komentare, ljudi se uvijek pozivaju na evanđelje, na tako te velike riječi, a sami kada treba da postupamo kao ljudi, to jeste da malo budemo veći nego što inače jesmo u ovoj bijedi, mi gubimo tu bitku. Ono što se škola radi, mislim, apstraktno se reći, ona proizvodi tipove, jel? Zapravo ne proizvodi ličnosti, ona oblikuje, dakle, te mlade ljude, jel, da budu zapravo tipski uređeni, jel? Mislim, svi su manje više isti, umjesto da se podučava zapravo da te osobe razmišljaju svojom glavom, jel? Da mogu sam donositi sudove o bilo čemu, jel? Da se uče na mišljenje, jel? A mišljenje već u nekim diskusima sama negacija, jel? Dakle, da bi moglo ići dalje, da bi bilo spremno za svijet. Ovaj svijet, jel, kakav god da je, mislim, nije, Leibniz bi rekao, je najbolji svih, ali nije najbolji svih, ali jedini kakav imamo, jel? Čak to se može i u teološkom diskusu reći, jedini, zapravo, jedini svijet, nema onog drugog svijeta. Dakle, mladi ljudi treba biti sposobni za mišljenje, za komunikaciju, da izađu svijet, da budu samopouzdan, a na ovakav način, ja ne znam da se to može reći, mislim, može se reći, da li potrebno reći, pravi se oni mladi idioti, jel? Od djece koje će sutra biti spremna nositi oružje za svoju vjeru, rasu, naciju i šta već dalje, jel? Umjesto da budu agens budućih nekakvih društvenih promjena koje će biti društvenu koheziju i integraciju društva svih društvenih grupa, jel? I manjina, i većina, i pojedinaca, jel? Vjera je stvar pojedinca i to je nešto intimno i svako ima pravo na svoju vjeru, to mu ne smije niko zabraniti. Ali isto tako vjera treba da ostane u okviru crkve. Znači, vjeronauk treba da bude u sklopu džamije, pravoslavne crkve, katoličke crkve, jevrejske zajednice. I svako ko želi svoje dijete ili čak ako dijete želi da sazna nešto više o tome, ima puno pravo o tome i da zna i da se obrati ljudima koji će mu pomoći u tome. Sa druge strane, u školi vjeronauk, ako već postoji, trebalo bi da bude izborni predmet, kao jedno, da se ne ocjenjuje, a kao drugo, pored vjeronauka, trebalo bi ponuditi još neke predmete kao što je seksualni odgoj ili građansko vaspitanje, koji bi također, po mom mišljenju, trebao da bude izborni i predmet koji ne bi trebao da se ocjenjuje i ulazi u prosjek ocjena. Škola će unapređivati i štititi vjerske slobode, toleranciju i kulturu dijaloga. Imajući na umu različitost ubjeđenja, vjerovanja u Bosni i Hercegovini, učenici će pohađati časove vjeronauke samo ako su u skladu sa njihovim ubjeđenjima ili ubjeđenjima njihovih roditelja. Škola ne može preduzimati bilo kakve mjere i aktivnosti kojima bi se ograničavala sloboda izražavanja sopstvenih i upoznavanja drugih i drugačijih vjerskih uvjerenja. Učenici koji ne žele pohađati vjeronauku neće ni na koji način biti dovedeni u nepovoljan položaj u odnosu na druge učenike. I školstvo, ali roditelji danas bi trebali da imaju veliku ulogu u odgoju, pogotovo po pitanju vjere, ali danas stvarno kad se ljudi suočavaju s osnovnim egzistencijalnim pitanjima, mislim da se ne posvećuje dovoljno pažnje bitnim stvarima i zato mi danas imamo ljude koji misle da u ime Boga mogu nekoga istući, da mogu ponašati se nasilno, da to opravdava mržnju prema drugima, a nasvetaju da isto tako imaju i svoju građansku svijest kao građani, da moraju da izađu na izbore i da učinu ovu državu funkcionalnijom. Mislim da naše crkve, zapravo možemo razlikovati crkvu i možemo razlikovati to one ljude koji su službenici u crkvi, jel? I njihovi motivi su različiti. Dakle, iako su on kao nekakvi duhovni vođe, što je pretpostavka koja ne mora biti potpuno tačna, on zapravo vrlo dobro, ja bih rekao, konzumentski žive u ovom svijetu. Dobijajući pare od države i od svojih vjernika. Ali ti diskursi ne mogu ponuditi ništa dobro ovdje. Dakle, on mora biti rezervisan za privatno, a ne za nekakva javna svečanost, mada se može praviti javna svečanost, ali mora biti dio onog privatnog, ne javno. Dakle, ne ono u čemu mi možemo dobivati bilo kakve beneficije u strukturi sekularne ili laičke države. Dakle, oni su potpuno štetni. Pogotovo ovaj katolički, pravoslavni i muslimanski diskurs koji danas
vladaju u Bosni i Hercegovini i koji su u svezi sa politikom. Ako krenemo ovim tempom ili nastavimo ovako kako se ponašamo, mislim da nećemo imati. Da ćemo imati upravo jednu vjersku državu podijeljenu na 2, 3, 4, 5 vjerskih zajednica koje će diktirati pravila ponašanja, zabranjivati slavljenja nove godine, neće raditi praznicima koje oni nazivaju ili će slaviti nešto što je nekom drugom nepoznato. Ono što bi trebali da radimo jeste od samog starta, od obrazovanja kao jedno početi, kao drugo uvesti zakone koji će definisati praznike. Opet kažem, vjera je stvar pojedinca i slavu Božić, Bajram slave ljudi koji to stvarno treba da osjete, koji osjete, ali to ne treba da se odražava na državu i treba da jedna država bude blokirana 5 dana zbog proslave Božića. Tako da ovim tempom, na ovaj način kako se ponašamo, mislim da sekularna država će i dalje biti samo na papiru. Sekularno društvo je narod, njegova vlast i sociokulturne institucije koje su zasnovane na znanju i vrijednostima koje nisu dio vjerskih tradicija ili doktrina. Bosna i Hercegovina kao moderna liberalno-demokratska država nominalno je sekularna država. Reci mi Bože, koje si boje kože,